da konačno shvate kako se ozbiljne države ponašaju. Mi, odnosno ja, koji ovom jedini govorim, mi nismo protiv švedske misli. Ja mogu uvijek reći da bi se svatko u međunarodnim odnosima trebao nekako držati svoje kategorije i udarati u granicama svoje težine. Punch, within the limits. Ne biti polusrednja mladica sa teškašima. Jer kad se pustiš u klinu, pukne ti arkada i još nešto gore od toga. I to se sad događa na neki način. Dakle, švedska vanjska politika ima mišljenje o svemu. I sad je svako. E sad smo došli u situaciju da je tu jedna izvorna članica koja ima 85 milijuna stanovnika, koja nije demokracija na način na koji to jesmo mi, a posebno Švedska, a koja je također dio sustava, s njima moraš raditi, niko im se nije obratio. Dakle, to nije samo pitanje pameti na strani zapada, nego to je pitanje turskog dostojanstva. Da ih se tretira slično kao nas u BiH. I sad dolazim ponovno do toga. Dakle, Hrvati se u BiH kao politički entitet razara. U zadnje vrijeme o tome aktivno sudjelovao Andrej Plenković i njegovih nekoliko suradnika. I tu bih u stvari zatvorio taj krug, drugi šute i ne znam šta bi se s ovim. Ne znam šta bi se s ovim, neki se prave mrtvi kao virđinijski oposum. To je vrsta sindroma, zove se tanatoza, atonična. Kad se životinja pravi mrtva da bi izbjegla opasnost. To bi bilo ovo znači. Tanatoza, oposum, žabe, skakavci, mnogi to radi. Dakle, mi ne smijemo biti ono u figiranoj smrti, fainting. Mi se moramo boriti za svoj interes. Kako se borimo za svoj interes u Bosni i Hercegovini govori činjenica o kojoj sam jučer nešto rekao, da nakon 25 godina od Daytona, završetka IFOR-a, S4-a, kako se već sve nije zvao, i konačno Altea i Eurofora, da tamo i dalje nema nijednog hrvatskog časnika i časnice. Samo stožera. Znate zašto? Zato što no ne, možete vjerovati u to. Možete vjerovati u to da tamo ne smije primirisati nijedan hrvatski uniformirani čovjek, muškarac ili žena. Jer mi smo problematični, presenzitivni, to su objašnjenja. Postoji korespondencija. Što je vlada učinila? Ništa. Mrtvila, to me vrijeđa kao hrvatsko državno. A znate tko tamo može biti i tko jest? Austrija, Ugarska i Turska. Logično, Austrija, Ugarska. To su države koje su povijesno napravile sad redu Bosni i Hercegovini, od stoljeća 7. Ona je danas takva zahvaljujući i podjelama koje su nastale u njihovo vrijeme. Ali neka budu tamo. Šta znamo? Ali interesantno je da su tamo samo oni. Ko je to dizajnirao? Stvarno mislim, koje je međunarodno pravo je utvrdilo takav poredak stvari, vrijednosti i utjecaja moći? I kad govorimo da Hrvatska mora biti jedinstvena, pa i jedinstveno u tome da odbaci bosansko-hercegovačke Hrvate. Mora biti jedinstveno. I zato sam prije više od jednog dana, ovog puta sam debeli razlog, predložio sastanak Vijeća za nacionalnu sigurnost.